Knešpolje, priroda, polja, mjesta gdje ljudi uzgajaju poljoprivrednu kulturu, u blizini obiteljskih kuća, velika njiva, a na njivi velika hrpa guma. Hrpa guma koja je popunila, ovdje možemo reći, približno nekih 50 metara u visini od nekih metar i po. Znači, zauzima doslovno skoro cijelu njivu. Mještanima je bila nepoznanica. Koliko smo upoznati, dolazila je policija. Inspekciju isto planiraju zvati ovih dana. Tko je gume postavio? Još sad za sad se ne zna, ali to će utvrditi policija i inspekcija. Bliži nam se Ivandan. Možda se gume pripremaju baš za taj dan. Ovaj ponedjeljak, 10. travanj, isto neki jubilarni, neki ga slave, neki ne. Ali ovdje isto ima dosta ljudi koji bi volili na 10. travanj potpalit ovo sve. A hoće li se to dogoditi, doznaćemo uskoro. A sa samim mještanima ćemo porazgovarati o svemu ovom. I kad ste pomislili da ste vidjeli sve, još jedna lokacija je pred nama. Ovdje, ovo je njiva. Vidite njivu. Tamo izorana. Nešće se sadit na njoj. A do njive lijepo posložene gume. Njih negdje oko 300 komada. Tamo jedan cijeli šleper istovario. Prizor, prekrasan. Taman u zalazak sunca, pogled na gume. Znači, ovo sada što ste gledali i što gledate, upravo to su te dvije lokacije koje smo prezentirali. A pred nama je Danko Čavar, predsjednik udruge Eko Crnašnica. Pa Danko, među prvima ste zapazili te gume, što ste primijetili, kako ste reagirali, koga ste sve zvali, tko je sve sudjelovao u ovoj vašoj zajedničkoj akciji kako bi nastojali sankcionirati ili pronaći počinitelje tko izbacio te gume doslovno na ovu livadu? A gledajte, posle požara u kablari, ne u kablari, u trapu, u industrijskoj zoni, prije 10-15 dana, jednostavno, kad su gume gorile, kad dolazili vatrogasci, policija, sada više jednostavno ti isti ljudi, vjerovatno, pretpostavka je naša, imamo par imena koje ćete navesti, te iste gume, znači, sad deponuju upolje, znači, na radnom brzinu. Znači, pretpostavljate vi da su iste osobe koje su izbacile gume? Za jednu osobu sigurno znamo, to je, znači, Ivo Barbarić koji je svoje gume na svoj njivu deponovo dotrao i on kaže da je to njegova privremena deponija, da on nema gdje snima i to je sad za sad tu. Za ovu drugu deponiju što se snimao, kod, znači od 50 metara od kuća i od toka rijeke Crnašce, za tu deponiju još nismo sigurni ko je dotrao, imamo indicije ko je, i zvali smo policiju, rekli smo isto što kažemo vama za portal, zvali smo policiju da ona dođe i napravila uviđaj, isto to što trebamo da zna se, da se jednostavno stavi u arhiv neke stvari koje... Da li ste sa policijom razgovarali vezano za to prije 2 tjedna kad se dogodilo paljenje guma u industrijskoj zoni, da li je poznat ikakav detalj vezano nisam za to? Nisam ništa razgovarao, taj sam dan bio na utanci u Mostaru, nisam, znači nikako ja bio tu način, bili su ovi drugi članovi udruge, članovi mjesne zajednice i ljudi iz ribolovnog društva, znači koji su tu, znači sad svi su se uključili u to, jednostavno da se ne dozvoli da se u polje napravi deponija smeća, ili ako je bolje da se napravi deponija smeća, da naplaćavam to smeće do upolje, da se odvoz, da stavimo ljude koji će naplaćivati to odvoz u upolje, ako je to svrha svega ovoga što se radi. Ali ovo jednostavno nećemo dozvoliti i mi smo dogovorili sa ovim predsjednikom mjesne zajednice ili članovima sportskog ribolovnog društva Široki Brijeg, već kako se zove Borak, u utro ćemo otići do inspekcije, prijaviti ove, znači, obe deponije, da oni poduzmu odgovarajuće korake za dalje. Posle toga vidimo što se dešava dalje, hoće on to reagirati ili neće, to će znati biti.
Ok, ostavit ćemo za utorak ono najvažnije, tako da nastavljamo vas pratiti. Danko, hvala lijepa i idemo u borbu za zaštitu okoliša Zagreba. Ok, hvala.